Mi smo do sada učili traume čovjekove duhovne duše i bolesti duhovne duše. Egzistencijalne, bazične, organske. Sada imamo rane. Rana nije isto što je trauma. I rana nije isto što je bolest. Zdrav čovjek je izranjen, ne bolestan. Bolestan je bolestan i treba ga liječiti. A zdrav čovjek ima rane. Te rane bole. Te rane razaraju njegov organizam. Te rane mu tjeraju strah. Te rane ga tjeraju na arogantnost. Tjeraju ga na grubost. Rane ga tjeraju na obranu i na ratove, na egoizam. Rane su strahovito opasne. I ono po čem ljudi reagiraju, izgledaju svi zdravi, to su rane. Oni reagiraju iz rana. Dosta je samo da ti kažem, joj, kakva je tvoja frizura, već ćeš se braniti. I znate, to je sad moderno, pa ja sam upravo bila, ja sam upravo prala kosu, pa onda moram dati, dobro. Umjesto da kažeš, da, baš mi je smiješna frizura. To znači, dirnuo sam u tvoju ranu. I ti se braniš. Svaka rana zaboli. I svaka rana te podsjeća da te ljudi ne cijene. Da ljudi vide tvoje slabosti kroz te rane. I ti se pokušavaš braniti. Razlikujte zato ranu, uvredu te rane koju ti ljudi nanose i samo obranu od tih uvreda. Rana, uvreda, samoobrana. Sjetite se tko je to ranjen. Ranjen je čovjek, recimo, koji je bio u ratu, pa je u nogu ranjen, u glavu ranjen, u ruku ranjen. Te rane bole cijeli život. Sjetimo se samo kako si ranjen, ako si autom naletio na banderu. Kako ako nisi gledao pa si udario glavom o vrata i vrata pukla, a glava se rastopila. Boli iza toga. Gledaj kako si negdje išao ulicom i potepao se o kamen i boli te. Ali to su sve fizičke rane. Mi ovdje ne obrađujemo fizičke rane. Mi obrađujemo antropološke rane. Naglašavam ponovno, ne pokušavajte liječiti ljudima njihove fizičke bolesti ni rane. Jer ste onda lopovi. To prepustite stručnjacima, medicinarima. Ne liječite njihove psihičke rane, šizofreniju, depresiju. Ne, to nije vaša struka. Na vama da liječite antropološke rane, jer one se uzrok svim drugima. I kad to radite, onda pomažete i medicini i psihijatriji i svećeniku u ispovjedaonici. Samo tada. Dokle god liječite njegovo tijelo svojom malom krivom molitvicom, dokle god liječite njegovu psihu, vi ne pomažete nikom, nego činite lopovski posao. I to je opasno. Zato morate dobro poznavati koje je to područje antropologije i koje je to područje patologije, antropološke patologije. Patologija je znanost o ranjenosti, o bolestima. Prema tome, antropološka patologija znači znanost o antropološkim ranjenostima i bolestima. Vi se morate koncentrirati tu, jer ne prestano ćete bježati na dvije strane. Ili na vjersko područje,
tamo gdje su svećenici, stručnjaci, a vi se pravite važni, ili pak na psihoterapijsko područje gdje su psihoterapeuti važni, a ne vi. Bijeg, zašto? Zato što niste naučili nikada antropologiju i antropološku medicinu i hagioterapiju. Što ne učite to, nego po svojoj glavi pokušavate to, Bože, to rješavati, onda upadate od samo jedno u drugo, ali nikada niste na području hagioterapije. To je cijeli problem. Hagioterapija nije da idete nekom činiti dobro, da nekoga umjetno tješite, nego da liječite njegovu temeljnu ranu, odnosno uzrok svih drugih rana i izranjenosti. Tu morate čvrsto stajati na terenu, inače, za sada vi niste nigdje, koliko ja poznam vaš posao, svih vas. Lutate. I činite ono što vam je lakše. Jedni idu pa onda u skupinama tobože liječe, pa onda pričaju roditeljima i djeci. Drugi idu u škole pa liječe, pričaju roditeljima i djeci. Treći idu, ne znam ja, u domove i slično, pa tobože pripovijedaju. To je sve psihoterapija, prijatelji. To nema veze sa hagioterapijom. Hagioterapija je strahovita, strahovito zahtjevna stvarnost i zato svi bježe od nje. Puno je lakše biti nježna. Mama reći, joj, joj, ja ću tebi pomoći. Joj, znam, vi patite. Da, nije vam lako. Joj, sad ću ja vama pomoći. Joj, mama draga, idi kući. Idi kući, napravi mi juhu. Ali nemoj tu gnjaviti tog čovjeka. Zato je strahovito važno, dakle, znati antropološko područje čovjeka. Njegovu patologiju, dakle, već smo to prije dovoljno govorili o bolestima na tom području. Sad ćemo o izranjenostima. Dakle, rekao sam, razlikujte. Jedno je bolest, a drugo je rana. Čovjek koji je ranjen, on je zdrav, on nije bolestan. On je ranjen. Ako je naš ranjenik došao, naš branitelj sa fronte, on je zdrav, ali je ranjen. Bolest na jedan način ugrožava čovjekov život i ubija čovjeka. To je jedan način. A rane na drugi način. Rana te rani i može u trenutku te ubiti. A bolest polako oduzima tvoje snage i odnosi tvoj život. To su dvije različite stvari. Zatim, broj tri, u uvodu konkretnosti izranjenosti treba paziti da zaista izranjenost nije nešto apstraktno. U zraku, to je konkretno na tebi, to tebe sada boli. Dosta je da ti netko kaže, joj, pa ti si se udebljala, joj. Nećeš više razgovarati s tom osobom. Rana koju kad se dirne, onda ona stvara agresivnost ili depresiju. Ona može roditi bolest. Može roditi zlo, grijeh, da mrziš tu osobu koja ti je to rekla. Onda to silazi na tijelo i tijelo postaje teško, ranjeno i bolesno. Dakle, sve te rane duhovne duše su strahovito konkretne. Mi s toga reagiramo. Vidiš na licu svakoga od vas na što je upućen i gdje mu je zlo. Jedni šute, ne smiju se baš nikada. Pokušavam koji vic ovdje ispričati, ima oni koji ama nikad se neće nasmijati. Ne znam da li ne kapiraju ili šta. Imali smo kolegu baš ovdje u ovom sjemeništu, sjećam se. Zvao se Žan. Mi u pauzama pričamo vice, smijemo se, on ništa. Do 9 sati dok je pauza, smijemo se mi. Žan, šta ti ne smiješ? Kažu, ne znam se čemu smijati. Kad posle u 9 sati zvoni zvono, idemo na večernju molitvu i na spavanje, u spavonici nas 20, on se smije ko luč. Šta ti je, Žan? Shvatio sam, kaže vidac. Al
On je bar nekad shvatio, a ima ljudi koji nikad ne shvate. Među vama kad gledam lica, neki se uopće ne znaju smijati. Kaže, lako njemu. Lako njemu, kaže, on je star, on će umrijeti, a ja moram još dugo živjeti. Ranjene su strahovito konkretne. Mi iz njih reagiramo, ne prestano, prijatelji dragi. Ne reagiraš iz dobrote, ni ljubavi, niti posla, nego iz rana. Trebaš raditi ovo, uf, opet. Dođe to i to jelo na stol, a joj, pa to smo imali lani. Ideš putem, sretne te njega osoba, joj, taman sam trebao još nju srez, da. I dođeš doma bijesan. Šta ti je ženo, pita muža. A, pušćaj me, još onda i ti pitaš. Uvijek reagiramo iz rana, a toga nismo svjesni. A te rane niko ne registrira, niko ne liječi. Niko ne uviđa da smo razbojnici, lopovi, grešni, slabi i lijeni samo zbog tih rana. Kad se one izliječe, sve je drugačije. I čirevi na želucu, i infarkt, i upale pluća, nas upravo istih rana. Samo se sretneš neku osobu, tebi se grči želudac, danas neću ručati. Eno, opet ona. Sad će opet ono isto. I tako dalje. Konkretne su ranjenosti. To su tako žive, konkretnije nego ti sam. Toga niste svjesni. Kad dođete doma, gledajte se malo u ogledalo, pa što vidite kako je to konkretno. Vidi se na vašem licu. Iz kojih rana reagirate, iz kojih rana ste došli doma. I napokon četvrta je točka ranjene temeljne strukture čovjeka. Razlikujte, jedno je čovjek, a drugo su njegove strukture. On ima strukturu da ima tijelo, psihu, duhovnu dušu. Sjedinjenost sa stvoriteljem, bez njega ne postoji. On ima također svoje strukture u sebi. Ti si muško, ti si žensko, ti imaš toliko godina, ti toliko. Ti imaš ovakvu situaciju, ti onako. To su dakle sve različite situacije životne koje istih struktura daju da ti reagiraš. I sve je to ranjeno. Sad te boli tijelo, sad te duša boli, joj, duša me boli kad vidim to. Onda te boli savjest, onda te boli tvoja vjera, onda te boli nedjeljna misa, onda te boli hagioterapija najviše. Ko će to naučiti?